Lukas Nikolić, mama i ja. Sunce se vani budi, raspršava svoje zrake. A moja mila mama kao ptičica pjevuši. Lice joj meko, lice joj glatko. Poput najskuplje svili. Ja se budim i poljubac čekam. Za dobro jutro, mamino zlato. Mama je sve. Mama je moje najveće blago. Srce mi je puno kad sam smaj.